lijepa tradicija koju je biti važno održavati jer mi konjari svi volimo to, jedva čekamo da krenu pokladna jahanja. Inače to u našim krajevima nije tradicija, ali zato je ovaj prikaz opet važan za naš kraj. Mi danas imamo osnovni cilj, vratiti sjaj Slavonije, prikazati kako su živjeli naši stari, a ne dozvoliti da smrt iz zadnjega Domovinskog rata bude uzaludna. Mi smo upravo ti, starima na čast, a mladima na obvezu. Dragi moji prijatelji i uzvanici koji ste došli da nam uveličavate ovo naš dan i da naša tradicija dalje još uvijek uznapreduje, ja vas u ime moje i u ime mog imanja, moje kuće i moje obitelji srdačno pozdravio. Stariji, znate kako je to bilo prije? Kako je to prije izgledalo? Isto ovako, nisam ja tako nije, puno stara. Nije bilo ovako, ovako puno konjanika, možda dva, tri bilo, sad je to. Znači, vama je drago što se ova tradicija vraća i što se vratilo sve. Zato smo odmaje sudjelovali u tom i drago nam je što se vraća. Jeste puno truda morali uložiti da bi organizirali ovako nešto? Pa, i nismo. Kolačice tu, rakija i tu sve domaće. Imali smo puno pomoći, rodbine, prijatelja. Rodbina, prijatelji, svi smo. Da, zvalo, svi smo sretni, veseli. Ima popita, pa istina je da ja sam prošao puno jahanja, da ne kažem ove godine sam kod nas u Sikirevcima dobio čak i zahvalu za 20 godina znači jahanja za redom i evo obišao sam puno jahanja i jahača, ali evo ovdje u Zagrađu je stvarno isto lijepo, sve lijepo smo primljeni, dočekani. Prošle godine smo bili prvi puta i ono mi je isto ostalo u jednom divnom sjećanju, bilo je prekrasno i evo ovo je sad ove godine naravno malo i više i evo prošli smo tu dva sela, tri što je stvarno ovaj, prekrasno za ovaj kraj, mislim da je to nešto novo ovdje i da su svi ono ostali bez teksta, bez daha, jel, na ovako nešto. Ja sam ono, Slavonac rođen u Slavoniji koji je puno puta vidio ovakve stvari, ali no, zaista u Zagrebu sam prvi puta danas. Bio sam recimo u kuću sam bio prije, ja ovdje čak i stirao i tako dalje. U Zagrebu prvi puta i ono, uvijek uzbudio vidjeti ovoga, to što sam vidio ovako kuće sa svojim srcima i uživaju u svojim ovome i onako iskazuju nekakvu pripadnost narodu, jednim drugima. Uživaju u tom. Mene to uzbuđuje osobno, tako da mislim da... Ovo je vrlo bitno za Slavoniju, ovakvi događaji da se... Pa mislim da je to bitno za svaki narod.
svaki narod ovdje bitno i za Hrvatsku, a u Slavoncima to posebno nešto znači, to je nešto što je pobliže njihovog kraja, ali ne zaboravimo da je to zapravo sve Hrvatska. Tako da, evo meni kao čovjek koji vjeruje u Hrvatsku državu i koji je volim, meni je ovo uzbuđenje, vjerujem da ih vidim zapravo da je svima ljudima i mislim da svaka stvar nešto što treba zapravo njegovati i dati im prostor. To je sad, osjećaj taj teško je opisati. To je nešto za čeg se živi. Lane smo nešto pokrenuli, pa smo mislili šta će od toga ispasti. Ove godine je puno bolje i srce mi je prevelo. Ja sam sretan i dao Bog do godine da nas budeš još duplo više. Mogu reći iz srca da smo zadovoljni i više nego što smo očekivali, pa i sam broj jahača pokazuje da je danas i današnji dan napisana nova povijest ovoga kraja. Mi smo očekivali 20 jahača znajući da je radni dan i da dio ljudi neće moći danas biti s nama ovdje, međutim ponosni smo jer zapravo još nam se pokazalo da prijateljstvo i dobri ljudi nemaju cijene i nemaju granica. Mi smo zadovoljni i sretni jer smo danas spojili 4 sela Župe Bučje i na kraju, evo nakon gotovo 4 sata jahanja, hvala Bogu dragome, bez jednog incidenta privodimo ovo poklano jahanje kraju.